Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje vaše omiljene poljoprivredne emisije Zlatno klasje. Prvi dan jeseni u Požegi već tradicionalno obilježava sajam Agrotur Slavonija u organizaciji poljoprivredne televizije. Treća manifestacija po redu omogućila je posjetiteljima kušanje i kupnju proizvoda od preko 30 izlagača na Trgu Svetog Trojstva. Pogledajmo svi skupa atmosferu na glavnom Požeškom trgu. Izlagači iz svih dijelova Slavonije posjetiteljima su ponudili suhomesnate proizvode, začinsku papriku, sir, rakije, vina, bučino ulje i brojne druge tradicionalne delicije. Koji put ste ovdje na sajmu Agrotur? Evo sad treći puta, znači od osnutka smo tu, zadovoljni smo sajmom, evo, i doći ćemo i u buduće. Recite, koliko ljudi prepoznaju vrijednost domaćih suhomesnatih proizvoda? Pa ljudi prepoznaju. Sve više ljudi dolazi kupovati kod nas kući ovako po sajmovima. Pogotovo ovi stariji koji znaju šta su okusi domaći, znači slavonskog kraja. Apeliram i na ove mlađe, jel? Da steknemo tu kulturu uživanja, hrane i pića sa našeg praga. Svaka godina je bila super, ova godina je također, evo, od ranog jutra već ljudi dolaze. Znači, što se tiče organizacije, stvarno je lijepo, ima svega za vidjeti, od paprike do sira, ma svega, baš je zanimljivo malo ovako na sajmove doći. Recite, izložili ste ovdje više vrsta rakije, evo, nas zanima viljamovka, u čemu je tajna prave slavonske viljamovke? Prava tajna? Prije svega u kvalitetnoj, prvoklasnoj slavonskoj viljamovki. Bez prave kruške nema rakije. A dalje, zanat i iskustvo starih majstora. Bučino ulje je izričito kvalitetno ulje u svim segmentima, znači posjeduje D vitamin, E, fosfor, vitamine koji su neophodni za rad nekih žlijezda u organizmu i prvenstveno prostate, reguliranje krvnog tlaka i ostalih, znači, bolesti. Pored standardnih, izlagači su izložili i proizvode koji su malo drugačiji i nisu uobičajeni. Prikazati posjetiteljima nešto što nemaju priliku vidjeti svaki dan, krajnji je cilj organizatora sajma Agrotur Slavonija. Stoga su posjetitelji imali priliku kupiti proizvode od industrijske konoplje, rakiju od kupine i aronije, humus koji proizvode crvene kalifornijske gliste i druge proizvode. Gnojivo je primjenjivo u svim kulturama, povrtlarstvo, voćarstvo, vinogradarstvo, kao koncentrat za smjese za cvijeće, prihrana ili kao osnovno gnojivo prilikom sadnje. Ovo nam je prvi put da izlažemo ovaj naš proizvod na ovakvom sajmu. Nadam se da ćemo kroz budućnosti naravno sudjelovati i sljedeće godine. Mislim da su ovakve manifestacije definitivno potrebne, da jednostavno se proizvođačima pruži prilika da pokažu s čim se bave, naravno tako u ovom slučaju i naš proizvod kojega mi proizvodimo. U proizvodnji imamo vrhunsko kupinovo vino sa dvije srebrne diplome međunarodnog ocjenjivanja i onda smo počeli raditi po potražnji ljudi specijalnu limited edition rakiju od kupine i na njoj radimo likere. Znači, što se tiče rakije, rakija je dvije godine odležala sa 42% alkohola, jako voćnog arome, koja se ljudima jako sviđa. Jako je zdrava i ljekovita po literaturi, znači ona zaustavlja krvarenje u usnoj šupljini, čisti čir na želucu i zaustavlja krvarenje u cijelom probavnom sustavu. Budući da si prvi put, kako ti se sviđa trenutna atmosfera u Požegi ovdje na trgu? Osobno za mene je prekrasna. Mislim da ovo baš Požežanima dobro dođe malo da se prošetaju po vani, evo malo je zahladilo, ali da zapravo vide s čime se naši ljudi, kako Slavonci, tako je recimo
recimo i drugi iz drugih krajeva Lijepe naše bave nekim domaćim proizvodima. Zapravo moramo staviti naglasak da je domaća proizvodnja izuzetno bitna, pogotovo ekološka proizvodnja, jer se puno toga uvozi u Hrvatsku i ne znamo šta jedemo i šta koristimo sve. Mi inače već postojimo 5 godina i 5 godina smo samo u konoplji i u ekološkoj proizvodnji nešto više od 5 godina, ali evo bavimo se ovom proizvodnjom. Izuzetno smo ponosni na ovo što radimo zato što želimo educirati ljude da konoplja je zaista vrlo, vrlo bitna, kvalitetna i perspektivna za budućnost. Vlasnik poljoprivredne televizije Tomas Heinz Panđić izrazio je zadovoljstvo organizacijom 3. agrotura Slavonije. Lijepo je vidjeti kad ima toliko ljudi i lijepo je vidjeti sve naše Požežane i Požežanke koji su došli i sve ove izlagače koji su došli iz cijele Slavonije i Baranje. Znači nisu samo Požežani i mogu reći da vidi se da Slavonije nije, što kaže, umrla, da smo još tu. I nadam se, nego znam da će biti to i dalje tako. Puno njih koji su otišli van će se vratiti, jer nema života do života u Slavoniji. Svakim danom sve više i više vidim da cijela priča ima itekakvog smisla i vidim jednu budućnost, jer bez poljoprivrede, a ujedno i poljoprivredne televizije, teško će biti da promoviramo nas, znači našu Slavoniju i naše poljoprivredne proizvode. Događaju su prisustvovali požeško-slavonski župan, zamjenik gradonačelnika Požege i drugi politički predstavnici. Župan je istaknuo da su ovakve manifestacije iznimno korisne za pobuđivanje svijesti hrvatskih potrošača za kupnju domaćih proizvoda. Često puta govorimo da mi proizvodimo, ali ako dobro ne prezentiramo, ako ne izađemo na sajmove i prikažemo javnosti, onda je teško to i prodati. Zato sve čestitke gospodinu Tomasu, koji je pokretač i osnivač ideje i ovakvog sajma, i evo svake godine imamo sve veći broj izlagača. Mi pozivamo da izvan županije dođu i drugi izlagači, jer županija Požeško-slavonska primarno je poljoprivredna. Jasno, uz našu snažnu industriju i svakako želimo poziciju značajniju u razvoju turizma. Ovaj sajam je vrlo bitan za grad Požegu. On svjedoči o jednom identitetu. Požega je središte Zlatne doline, a ovo je naš središnji trg. Na njemu se oduvijek okupljalo, na njemu se oduvijek tržilo i pravo je mjesto za sajam upravo ovaj naš središnji trg. Prema riječima predsjednika Županijske gospodarske komore Požega, ovaj sajam odličan je oblik promocije za gospodarstvenike i obrtnike. Mislim da mali OPG-ovi, mali obrtnici u ime pojednostavljuju stvari u smislu da mogu prezentirati svoju kvalitetu i svoje proizvode što kupcima, što potencijalnim kupcima. I mislim da svakako takav oblik moramo poticati i što se tiče lokalne samouprave i komora će svakako i ovaj i buduće takve inicijative i organizacijski, fantastski, financijski poticati. Agrotur je posvećen i ruralnom turizmu, pa su posjetitelji mogli dobiti informacije o turizmu u Požeško-slavonskoj županiji, kupiti starinske igračke te tradicionalnu obuću poput šokačkih čizama i opanaka. Dođu starije generacije pa kažeš, joj, sjećam se kad je to nekad bilo, jel? Ona se radilo, nije se radilo u Hrvatskoj nego dalje, jel? A sada ovo sve ručni rad, proizvodnja. Ako ide nasljeđe od roditelja, tako vam ide i tako ide normalno sve ta djecama. Ima, vidite i sami da ima po festivalu našem Požeškome i da ima mladih, starih i populacije sve kompletno. Posjetitelji Agrotura Slavonija mogli su uživati u bogatom kulturno-umjetničkom programu, nastupu tamburaških i pjevačkih skupina te kudova. Željeli smo na ovom sajmu prikazati nekoliko običaja kako se nekad živjelo. Za neke imamo eksponate, za neke nemamo, pa recimo išli bi kroz godinu. Kad se počinje sabirati ljetina, znači prvo je sjenokoša, otkos, pa pšenica, pa onda berba grožđa, pa berba kukuruza i to je ono kad ljudi vide koliko su im vrijede ti njihovi plodovi rada što su radili tijekom godine. Atmosfera je živa, razigrana, vesela, baš onako kako takvim sajmovima i priliči i kakvi bi trebali biti. Vidim da uprkos nekako vremenu koje baš i nije sklono, ima dosta ljudi, da uživaju onom što vide i čuju. Osim prodajnog i zabavnog karaktera, na sajmu je organizirani nagradni natječaj. Posjetitelje je darivao sponzor tvrtka Ales. Go
godina je bila povoljna za većinu proizvođača voća diljem Hrvatske, ali to se ne može reći za Branka Uzelca iz Mihaljevaca. Jaka tuča u dva navrata uništila mu je 2 hektara raznih sorti jabuka. Upitno je isplati li se uopće ići u berbu. Proizvođači jabuka pretpostavljaju kako će ove godine u Hrvatskoj urod biti oko 100.000 tona, što je duplo više od prošle. Rodne grane savijaju se pod težinom plodova, ali nekim proizvođačima vremenske prilike nikako da se smiluju. Jedan od njih je Branko Uzelac iz Mihaljevaca. 3. godinu za redom vremenske neprilike uništile su mu gotovo sav urod u požeškom voćnjaku jabuka. Prethodne 2 to je učinio mraz, a ove sezone jaka tuča uništila je većinu plodova. Prvi let koji smo imali ovdje u voćnjaku bio je 11.8. a drugi led završni, praktično rečeno, koji to što je ostalo od prvog leda ostalo, drugi put je dotukao 1.9. Tad je to bilo, ostale su tragovi koji se ne mogu popraviti, koje jabuke trunu i padaju. Od 2 hektara raznih sorti jabuka sada je upitno hoće li išta preživjeti i isplati li se uopće ići u berbu. Nemoguće, brate, nemoguće izabrati dobru jabuku, ali moramo pokušati nešto da napravimo, da imamo kod kuće za svoje kupce što dolaze kupovati. Onda probat ćemo nešto izabrati šta se da, ako se nešto da, ako se ne da, bit ćemo prisiljeni to potresti, pogaziti, odnosno izmončirati. Pošto industrija se ne može nikom prodati ili je bezvrijedna, tako da to troškove branja ne pokriva prodaja tih industrija. Odnosno, nema se nikom prodati više uopće, jednostavno. Kada je godina povoljna, naš sugovornik nema problema s plasmanom jabuka. Ja prodajem već duže vrijeme jednoj firmi u Virovitici, zove se Brana, i sa njima radim i oni su korektni i ja sa njima prodavao i oni bi sad kupili od mene jabuku da je prva klasa i tako ide, međutim industriju ne mogu kupiti, imaju svoje kapacitete koje su popunili za preradu, a drugdje ne mogu izvesti, tako da ne uzimaju industriju. Tako da sam ja s tom industrijom, jedino što može se dogoditi to je da je smalčiram. Pretprošle godine šteta je bila 100%, a prošle godine zbog mraza ovaj proizvođač imao je samo 20% iskoristivih plodova. Tako da je to negdje tu bilo da možemo doći, da malo pokrijemo troškove samo. Međutim, do tad nismo imali, ove godine, na primjer, je bilo već, to je u 2 navrata tuklo, kad su jabuke već pri zrenju, onda ona više ne vrijedi, zaštita ne ide i ona lako trune. Dok je u ranijim fazama, ona ošteti se, međutim, ona se da zaštita, ona se tu zaraste, napravi se, zatvori ranu, ostane udegnuće, ali ona i dalje bude dobra, mislim, može se koristiti, konzumna bude. Jabuke uništene ledom dale bi se iskoristiti za proizvodnju soka, ali morale bi podhitno biti skladištene u hladnjaču koje u Požeško-slavonskoj županiji nema. Ne može biti ovako dugo stajati, ona da stoji na otvorenom, ona će brzo trunuti zato što je oštećena. Sad da ima neka hladnjača ili da ima nešto da se može napraviti, ali eto, većinom to što smo mi i prije prodavali jabuku tu u industriju, prodavali smo, vozilo se negdje u Austriju, negdje oni su to uzimali, Austrijanci. Međutim, očito da oni imaju sad svoje jabuke i naše više ne trebaju. Zbog ovih silnih poteškoća, Branko Uzelac je razmišljao o prestanku proizvodnje, ali se ipak predomislio jer, kako kaže, teško je to napustiti. Sada će biti zadovoljan ako uspije spasiti 3% uroda. To je odlično da su dobre, ali ne vjerujem da ima i toliko. Koji god pogledate, okrenete, ona je svaka dobla, ona je lupita. I gotovo, ne možeš ti njoj ništa napraviti, i ova je dobla, mada manje, ali dobla je s ove strane. To su, kad pogledate odavde, izgleda dobro, ona je dobla odavde i to. I sad, takva jabuka mogla biti isto u sok, da se održe taj dio, da se sok pravi, ali eto, nema kome. Na osiguranje voćnjaka od elementarnih nepogoda, Branko ove godine nije bio spreman. Bolje rečeno, to odlučuje drugi uvjeti, odnosno financije. I onda nisam, kasnije sam to hoću, neću, a sad nisam, onda nisam i tak, to je ostalo bez toga. Međutim, država tu daje 70% subvencije i mislim to su do solidni uvjeti, tako da to nije loše osigura. Sad sa kućama ja nisam rađen, nisam osigurao, pa ne znam kakve one uvjete. Pa znam da imaju uvjete, zato što su mi moji kolege rekli, pa dolaze, gledaju da može ovaka, ovaj, može ovdje, pa ide cijena ovaka, pa onaka, onda oni to procijene koliko to ima štete. Hoćete, ako se nastavite onda baviti uzgojem, osigurati ili buduće zbrojčeva? Da, hoću, osigurat ću, da. Nagodno osiguravam, da.
Sada ostaje samo pomoć države, koja je prema riječima našeg sugovornika simbolična i ne može ni blizu pokriti materijalnu štetu. Prošle godine sam dobio nekakvih, mislim da je 5000 bilo ili nešto, ne znam ko je to dao, ja ne znam, mislim da država dala. Ove godine su bila proglašene elementarna nepogoda, pa su bili tu gledali i oni su procijenili da je tad bilo 90% prije prvog leda. Država daje, jednima ne daje, a mi spadamo u onu grupu koja nam ne daje poljoprivrednicima. Nama niko ništa ne daje. Mi smo uložili svoje novce, niko nam neće kazati, evo spas ćemo ti, dat ćemo ti, tri godine nisi imao zarade, prve godine, one prije dve godine nisam imao nikakve, imao sam 1000 kila jabuka, a prošle godine sam nešto krpao pa sam, nisam povratio sve novce, ali dobro, malo sam vratio. Međutim, nekima će dati sve, nama koji smo strateški kao interes, ništa. Pa pomognite nam malo da se spasimo i mi što radimo to. Nisu mi sad, ne znam, sa Marsa došli ovdje. Prema Brankovim riječima, premalo hrvatskih poljoprivrednika se odlučuje na udruživanje kojim imaju jaču pregovaračku moć. U Italiji 5000 zadrugara ima 6000 hektara. Znači imaju 1,2 hektara po jednom tom čovjeku, ali oni su zadruga, udruga i oni to lagano prodaju. Imaju velike količine i prodaju, ali država njima obezbjedila. Sve im je napravila i rekla, evo vam to radite tako, nama dajete to, platite i mi smo s vama mirni. Kad ne budete plaćali, istra vas odatle van i gotova priča. Kod nas to ne može uštimati, ja ne znam kad bi to moglo se napraviti. Dok se mi naučimo, proći puno vode. Petnaestak polaznika sudjelovalo je na praktičnoj nastavi projekta Agroteh kojeg provode Veleučilište u Požegi u suradnji s Hrvatskim zavodom za zapošljavanje. U sljedećim minutama pogledajte što su budući vinogradari i podrumari naučili o tehnologiji proizvodnje dobre kapljice. Veleučilište u Požegi i Hrvatski zavod za zapošljavanje područni ured Požega potpisali su partnerski sporazum za provedbu projekta Agroteh obrazovanje za integraciju na tržište rada. Riječ je o osposobljavanju odraslih polaznika uključivanju u prioritetne programe. Nezaposleni polaznici su uz zanimanje računalni operator imali priliku steći osposobljavanje za vinogradara i podrumara. 15 polaznika između ostalog sudjelovalo je u berbi grožđa, sorte graševina. Gospoda koja su se prijavila na projekt u ovom dijelu agro, mislim da su imali prilike vidjeti mnogo toga, obzirom da je u vrijeme dozrijevanja grožđa počeo projekt i evo privodimo kraj nastavu u vrijeme berbe, znači nekakve osnovne tehnološke postupke u proizvodnji vina mogu vidjeti na licu mjesta, znači praktično i probati i raditi i vidjeti na kraju rezultate svog rada. Projekt je započeo 25. siječnja 2018. a provodit će se do 25. ožujka 2019. godine. Praktična i teorijska nastava za vinogradare i podrumare započela je u srpnju, a izvodit će se do kraja rujna. Praktičnu nastavu su odrađivali u laboratoriju na Veleučilištu u Požegi i također na nastavnoj bazi ovdje u Podgorju. U laboratoriju su gledali kvaste, odrađivali kiselost, slador, grožđa. Uspoređivali su vina iz različitih okuse vina iz različitih dijelova Hrvatske i uvozna vina. Ovo je sad berba, znači gdje naši polaznici edukacije za vinogradare i podrumare rade praktični dio, poslije toga idu u podrum gdje će analizirati znači vrijednosti laboratorijske analize i ostalo. Prošli su cjelokupan proces berbe grožđa, prerada grožđa, flaširanje vina. Radili su etiketiranje, brendiranje vina. Polaznici su zadovoljni stečenim znanjem u vinogradarstvu i podrumarstvu. Iskustva su izvrsna, odlična, naročito spoj praktične i teorijske nastave. Kako ste se zainteresirali za ovo? Jel imate svoj vinograd ili biste se bavili tim u budućnosti? Nemam, nažalost, svoj vinograd, ali brojni prijatelji, rodbina, kumovi imaju vinograde, tako da sam imala prilike puno puta sudjelovati u berbama i želja mi je bila proširiti to znanje, znači i na tehnologiju prerade grožđa i poznavanje sorata, uređaje koji se koriste prilikom toga, podrumarstvo i tako. Radili smo rezidbu
U podrumarstvu smo sudjelovali u radu na preši i kušali smo vina na podlozi od kvasaca. Većina polaznika na edukaciju se odlučilo iz ljubavi prema vinima, a neki od njih imaju široko znanje o vinima diljem svijeta. Njemačka vina su drugačija od francuskih vina. Francuska vina su drugačija od južno-francuskih vina, naravno, u sjedinu Francuskoj. Drugačija Alzas, Lorena, pa onda Rajenski Rizling. U Portugalu, portugalska Portugizac, naravno. Jel? Španjolci u principu ne znaju praviti vino. Što se mene tiče, po mom ukusu. Gdje se tu uklapaju hrvatska vina kad bi usporedili s kvalitetom? Što sad? Pa zato sam ovdje. Zato što najviše volim hrvatska vina. Skužio sam da ipak je ovdje Graševina najbolje uspjeva i mislim da je to brand. Polaznici su veseli, vole se družiti. Također, kroz dva tjedna planiramo odlazak na studijsko putovanje u Rijeku i Poreč, gdje će također posjetiti podrume i vinograde i vidjeti kako se to tamo radi. Znači, vidjeti iskustva drugih i možda to implementirati u rad ovdje na ovom vinogradu. Ukupna vrijednost projekta Agrotech je 661 tisuću kuna, od kojih je iznos potpore Europske unije 562 tisuće. U vinogradima veleučilišta u Požegi, prema riječima pročelnika poljoprivrednog odjela, količina šećera u grožđu optimalna je stilu vina koje proizvode. Znači od 85 do 95, evo danas 92 eksla ima graševina, oko 6 grama je kiselina. Tako da tehnološki za naš stil vina je godina optimalna, s tim da je nešto već znatno veći urod odnosno na prethodne godine. Recimo da je na granici dopuštene količine zakona, znači oko kod nas konkretno 10 do 12 tona. Posljednjih nekoliko godina berbe grožđa počinju nešto ranije, čak krajem kolovoza i početkom rujna. Mi danas beremo graševinu. Potrebno je da grožđe se što prije pobere, da se ne gnječi, da grožđe bude zdravo, znači ako se naiđe na koji možda grozd koji je krenuo trunuti, on se odvoji. I čim se prije dođe u podrum da je grožđe hladno, to bolje. Kad proizvođači znaju kakav stil vina žele, određuju kada je trenutak za berbu grožđa na temelju omjera šećera, kiselina, pH vrijednosti i aromatskih komponenti. Kad je vama sirovina najbolja za proizvesti željeno vino? Znači, može se razlikovati, nama tehnološka zdravost recimo za pinuša vina je bila prije možda mjesec dana, a za mirno vino nam je danas, a za nekakav predikat će biti možda za 3 mjeseca, za ledenu berbu će nam biti tehnološka zdravost kad bude -7, ako budemo ostavljali za nekakve visoke predikate. Znači, tehnološku zrelost određuje tehnolog, odnosno vinar, ciljano za vino koje želi proizvesti. U suradnju ovih budućih vinara i podrumara te stručno usavršavanje profesora, uvjereni smo da će vino veleučilišta u Požegi i ove godine biti vrhunske kvalitete. Dragi gledatelji, bilo je to sve za danas. Ostanite uz program Poljoprivredne televizije. Doviđenja.